prostranom stanu smještenom u zgradi iz 20. godina prošlog stoljeća uređujemo dnevni boravak. Na raspolaganju imamo čak 30 kvadrata. Zadržat ćemo stari kamin kako bismo očuvali starozagrebački štih i osmisliti ugodnu prostoriju koja će vlasnicima poslužiti za odmor i čitanje. Zanimljivost stana temelji se na zadržavanju originalnih vrata i prozora. Kako bismo očuvali šarm starogradskog stana, zamislila sam kombinaciju modernog namještaja, čistih linija uz efektne štukature i svakako tapete koje će prizvati eleganciju. Kako je klijentica odlučila zadržati staru kaljevu peć zelene boje, odlučila sam je iskoristiti kao inspiraciju i paletu bazirati na kombinaciji sive i zelene. Ovako će izgledati tlocrtni raspored. U prostor ćemo smjestiti garnituru, TV jedinicu i fotelju, a kako bismo klijentu dočarali konkretne ideje i olakšali izbor namještaja, izradili smo 3D vizualizaciju. Sada idemo u Lesninu gdje ćemo odabrati sve što nam je potrebno za opremanje. Mirjana je već pronašla TV jedinicu. Kompozicija mi odgovara i dimenzija mi paše, samo bih htjela druge boje imati. Okay, evo, znači, tu su nam materijali, uzorci. Može, ovaj stup sam mislila da bi stavila u tamno sivu i tomate, u taman ovu. Ostatak bi sve u bijelo i to ne bi išla na sjaj, nego bi išla na mat varijantu. To je to, jel' tako? E, i sad, ovu policu bi voljela vidjeti u nekom drugom materijalu. Tu imaš nešto drva. Čak ne bi drvo, nego... Gle, ovo je zgodno jako. Evo, to je to. Znači, to ti je... Te tri nijanse. Da, što mi trebaš i sad trebaš naravno kauč, izabrat sa mnom, tepih, tapete mi ovaj puta trebaju i ostale detalje. Idemo redom. Definirali smo izgled TV zida pa možemo odabrati i ostale elemente. Poneprije garnituru. Kako je dnevni boravak velik i sjedeći namještaj može biti većih dimenzija. Uz tapete, zidove će krasiti štukature. Pažljivo ćemo odabrati i Schneider Electric sklopke i utičnice kako bismo zadržali dozu starinskog šarma. Vraćamo se na gradilište i krećemo s radovima. Prvi je korak obnova zidova za koje je odabrana svjetlo-siva nijansa. Kad se osuši, krećemo s postavljanjem tapeta. Za to vrijeme Mirjana vodi brigu o svakom detalju. Tako slučaju ne prepušta ni odabir kvaka i odlazi u horu. Uređujem jedan stari građanski stan gdje ostaju originalna vrata, pa bi voljela izabrati kvaku koja će im odgovarati. Da li biste nešto moderno sa starinskom završnom obradom? Voljela bi to pogledati. Možemo vam ponuditi u vintage varijanti ovako nešto. Dobro, interesantno. Ovako nešto. Dobro. Joj, a meni su ove tu divne. Meni je ova prekrasna. Ja bi ovu rado vidjela u tom stanu. To će izgledati super. U međuvremenu prostor je već spreman. Uz tapete svakako uočljivi i dobrodošao detalj za očuvanje starinskog štiha su zidne štukature iz kalcera. Mi smo se poigrali podnim, stropnim, ali i zidnim koje ovako tvore tipične oblike koji su nekada davno krasili zidove. Štukaturama na zidu smo pojačali dojam bezvremenske klasike, a da bismo dobili mali odmak, poslužila nam je tapeta zeleno-sive nijanse. Na zid tik uz kaljevu peć dolaze nam police i TV jedinica, a prostorom već sada dominira velika garnitura. Bog, dečki, kako ide? Ima kakvih pitanja? Ima, zanima nas raspored elemenata, baš nemamo. Ok, ja sam ti donijela sad nacrte, došla sam u pravo vrijeme. Dakle, evo imaš ovdje sve. Ovaj tu, znači, sivi element ide na ovaj dio zida, onda iz njega izlazi polica i onda ćeš vidjeti ovaj plići element stavljamo u L varijantu i ovaj donji ostaje bijeli, između ćemo staviti televizor. Može. I na samom kraju, nezaobilazni detalji. Često govorim da sjedeći namještaj u dnevnom boravku treba prilagoditi veličini prostorije i pažljivo ga odabrati. Ako je prostor velika u ovom slučaju, garnitura ne mora biti smještena uz zid, dapače, možete je smjestiti u središte prostorije.
U malim dnevnim boravcima uvijek je bolje imati kakav jednostavan dvosjed ili trosjed, dok je za ovako velike prostore poput ovog bolje birati velike garniture. Zidne štukature i nježna tapeta odlično se slažu uz staru kaljevu peć, koja prostoru daje dozu posebnosti. Takve elemente danas je nemoguće kupiti i imate li ih kod kuće, svakako ih vrijedi zadržati. Još jedan projekt priveli smo kraju. Ovakvi stari stanovi doista su posebni i pravi su izazov za uređenje.